Prošloga tjedna svečano je po drugi put obilježen Dan branitelja Brodsko-posavske županije. Uz niz programa održana i svečana akademija, a koja je ostala u sjeni iznimno slabe posjećenosti, jer se većina nazočnih u mimohodu i polaganju vijenaca, unatoč javnom pozivu voditelja protokola, na kraju komemorativnog dijela nije odazvala na istu. To je izazvalo pravu lavinu prozivki unutar braniteljskih krugova. Svoj osvrt na tu temu danas su dali organizatori iz županijske koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Koordinacija udruga proisteklih iz Domovinskog rata Brodsko-posavske županije ovim putem želi posebno naglasiti, ali istovremeno i upoznati javnost kako se ne želimo uvlačiti u dnevno političke igre i spletke pojedinaca koji su proteklih dana javno izrekli niz ružnih riječi, neistina i objeda na račun braniteljske populacije. Pojedinci koji sada likuju i ocjenjuju ovaj događaj fijaskom, neka se zapitaju gdje su sve ove godine od rata na ovamo i što oni zapravo rade svih tih godina. Jesu li ikada pokušali nešto slično organizirati? Svima upućujemo na kraju poruku. Ostavite se politikanstva i prihvatite se posla. A zašto se ti, kako navode pojedinci, nisu odazvali? Nažalost, to nije slučaj samo u Brodsko-posavskoj županiji. Imali smo neki dan obilježavanje, ne znam, dana grada ili obljetnica u Požegi. Jako mali odaziv. U Daruvaru također isto je obilježen dan grada i dan hrvatskih branitelja sa jako malo ljudi. Pitanje je u čemu je kvaka, jel? Da li samo u braniteljskoj populaciji ili općenito, znači i u žiteljima Brodsko-posavske županije. Prošle godine je nešto građana izašlo u široku ulicu i pozdravilo mimohod. Ističe kako će se truditi raditi još kvalitetnije, te nastojati detektirati eventualne propuste, te i dalje ustrajati na jedinstvu svih braniteljskih udruga, a kojih je na području naše županije 17 redovitih i 7 pridruženih članica. Na pitanje novinara ima li Hrvatska previše braniteljskih udruga, predsjednik županijske koordinacije odgovara: smatram da ne postoji razlog za toliki veliki broj udruga. Da li je to želja pojedinaca za samopromocijom? Moje osobno mišljenje je da bi bilo najbolje kad bi bila jedna udruga i to bi bilo idealno rješenje. Od završetka Domovinskog rata prošle su 23 godine i cilj u budućnosti je, kaže, u rad udruga uključiti mlade ljude. I da se nikad ne zaboravi Domovinski rat, jer Hrvatsku državu nisu stvorili političari, nego hrvatski branitelji.